Poštovani gledatelji, dobroveče. Dobrodošli u emisiju Prosudbe Laudato televizije. Govorit ćemo o položaju i ulozi Katoličke crkve u hrvatskom društvu. Naime, neki smatraju da je previše prisutna, a neki da je premalo prisutna u nekim područjima. Analizirat ćemo i odnos crkve i medija, koji je također turbulentan, ali i odnos i crkve i politike, koji također izaziva mnoge prijepore. S nama su večeras u studiju glasnogovornik Hrvatske biskupske konferencije Zvonimir Ancić, novinar Večernjeg lista Darko Pavičić, docent Fakulteta političkih znanosti Hrvoje Špehar i zamjenik ravnatelja kršćanske sadašnjosti Anton Šuljić. No, prije nego što krenemo s razgovorom, pogledajmo uvodni prilog našeg kolege Daniela Voriha. O ulozi i utjecaju Katoličke crkve u hrvatskom društvu vode se mnoge polemike. Neki smatraju da je crkva previše, a drugi da je premalo prisutna ili da se miješa u neka pitanja koja ne bi smjela biti u fokusu njezina interesa. Ja bih prije svega istakao da je to normalna pojava u pluralističkom društvu, dakle postoje različita stajališta, ono što nije dobro i čemu zapravo mi trebamo, što je problem u Hrvatskoj i što bi trebali ispraviti je da u tim različitim stajalištima ne postoji mjesto konstruktivnog dijaloga. Zrinšak također ističe kako je veliki problem što se djelovanje crkve zapravo ne vidi dovoljno. Moje su neke studije pokazale kako je crkva bila inovator nekih socijalnih aktivnosti. Naprimjer, prvi socijalni dućan u Hrvatskoj, ova samoposluga je otvorena u prostorima Caritasa, u nekim gradovima skloništa za beskućnike ili skloništa za žrtve nasilja su osnovane od strane crkve, ali to zapravo niti je prepoznato u javnim medijima, niti se crkva trudi to pokazati. Ne treba se sada tu hvaliti, ali zapravo mislim da treba vrlo jasno pokazati u kojoj mjeri je crkva prisutna u ovom socijalnom području. Iako je hrvatsko društvo jako religiozno, građani čak više nego u jednoj ateističkoj Češkoj ne žele da se crkva miješa u politiku. Dakle, mi smo imali neka vrlo jasna pitanja, to su europska komparativna istraživanja koji pitaju da li je u redu da crkva kaže za koga treba recimo glasati na izborima ili da li direktno treba utjecati na politiku vlade. Tu hrvatski građani u najvećem broju slučaja preko 80% izričito kažu ne. Osim prijepora u javnosti oko društvenog i političkog angažmana Katoličke crkve, uočljiv je i loš odnos između crkve i medija. Prvo i osnovno, mediji doista imaju a priori, većina njih, negativan stav prema crkvi. Ja smatram da je to dio tog memorijskog koda, dakle ateizma koji je trajao više stoljeća i nazvala bih te ateističke propagande, što se recimo vidi na niz primjera, primjerice na kauzi blaženog kardinala Stepinca. Dakle, koga go zanima, kogo bilo što prouči o njemu, jasno mu je da oko tog čovjeka koji je netko imao neku dvojbu više ne treba imati, te krive paradigme, onda tih mitova o bogatoj crkvi, o crkvi sa jako puno novca, o crkvi koja živi odlično dok narod živi loše i tako dalje, potpunom nepoznavanju ugovora između Republike Hrvatske i Svete Stolice, kao i drugih zapadnoevropskih zemalja i Svete Stolice koji su mnogo stariji konkordati. Kao drugi razlog negativnog stava medija prema crkvi, ugleda novinarka navodi neznanje medija i nedostatak minimuma crkvene naobrazbe. No, niti crkva se, smatra Petrović, dovoljno ne trudi oko medija. Crkva s druge strane se u konačnici u duhu svog poslanja ne trudi, niti pokazuje imalo volje i želje da bi medijima pružila ruku, da bi ih educirala, da bi ih nešto naučila i da bi medijima postala dostupna. Kad bi se to dogodilo, ja vjerujem da bi mnogi mediji promijenili recimo taj stav prema crkvi. U jednoj demokratskoj Hrvatskoj se ne može dogoditi nikako da je viša matematika dobit intervju sa jednim jedinim kardinalom mjesne crkve. Glede odnosa crkve i politike, Petrović smatra kako je u Hrvatskoj katoličkoj crkvi još prisutan Konstantinov duh i to kroz spregu jedne političke opcije i crkve. Pojašnjava kako se u pastoralnoj konstituciji Radost i nada, koja govori o crkvi u suvremenom svijetu s drugog Vatikanskog koncila, jasno kaže da crkva ne pristaje ni uz jedan politički sustav, ni uz jednu političku stranku. To je bila podloga za nastanak doktrinalne note, naputka za katolike u politici koju je pisao Papa Benedikt XVI.
tada kardinal Jozef Ratzinger, pročelnik kongregacije za nauk vjere, veliki profesor Ratzinger, kako ja volim reći, a potpisao Ivan Pavlo II. I ona u prvoj rečenici kaže, ja nosim se s ovom i često je čitam, ona u prvoj rečenici kaže da je u demokraciji poželjno da katolika ima što više u svim političkim opcijama, što znači da nauk u startu radi ono što treba, a to je da dijeli vjeru od političkog uvjerenja. Vjera nije političko uvjerenje. Očito će trebati još puno vremena, ali i edukacije da to razgraničenje bude jasno svima, i onima u crkvi i onima izvan nje. Gospodine Anciću, kako vi komentirate odnos crkve iz medija? Kako vi komentirate odnos crkve i medija? Vi ste već od 2003. godine. Od 2006. sam glasnogovornik Hrvatske biskupske konferencije, a od 2003. sam zapravo bio u Zagrebačkoj nadbiskupiji do 2006. glasnogovornik. Pa ovako, ja bi najprije taj odnos želim promatrati kao jednu dvosmjernu ulicu. Dakle, radi se o određenoj komunikaciji. U komunikaciji uvijek imate dvije strane. Pa tako i ovdje, dakle, ovdje imamo crkvu kao jednu vrlo veliku, slojevitu instituciju i vrlo raznolike medije. I svako generalno zaključivanje, rekao bih, u tom smislu, mislim da promašuje bit. Crkva, naravno da je ona otvorena za suradnju s medijima, iako bi, ako mi dopustite, htio napraviti zapravo jednu analizu. Kad promatramo medije, suvremene medije, moramo znati da su oni zapravo nastali tamo na tragu negdje Francuske revolucije. I u 19. stoljeću zapravo možemo vidjeti u to vrijeme nastanka medija i razvoja, prvog tog razvoja medija, možemo vidjeti zapravo kako su mediji vrlo negativno bili nastrojeni prema crkvi. I u to vrijeme se već stvorio, rekao bih tako, taj jedan refleks crkve. Mediji stalno napadaju jer dolaze iz jednog liberalnog kruga. Crkva se stalno brani. Pa imate recimo u različitim papinskim pismima kako se govori o našim dobrim medijima i ovim svjetovnim lošim medijima. To se počinje mijenjati zapravo s drugim Vatikanskim saborom, tek s drugim Vatikanskim saborom, gdje se zapravo crkva želi otvoriti prema medijima, govori da su oni jako bitni za evangelizaciju svijeta, da trebamo iskoristiti medije u navještanju evanđelja, a da zapravo ta jedna napetost traje i do danas. Evo, podsjetit ću i na posljednje pismo, apostolsko pismo koje je potpisao prije svoje smrti papa Ivan Pavao II, a koje je objavila IKA kad je kolega Šuljić bio tamo, Brzi razvoj, gdje je papa, dakle, 2005. godine, prije samo 10 godina, isto tako upućuje jednu poruku crkvi gdje kaže: ne bojte se medija, ne bojte se novih tehnologija. Dakle, on i dalje primjećuje da postoje neki krugovi u crkvi koji možda zaziru od medija, koji se žele povući od medija. A kako je sa slučajem sa Hrvatskom katoličkom crkvom? Je li naša crkva dovoljno otvorena prema medijima? Ja ne znam koliko ja mogu biti, ajmo reći, vjerodostojan u toj ocjeni. Volio bih prije čuti druge što oni o tome kažu. Ja mogu reći, evo, kao glasnogovornik u proteklih 10 godina, da s naše strane itekako postoji jedna otvorenost za razgovor, za dijalog, za sudjelovanje. Ali kažem, tu se radi o dvosmjernoj ulici, o dvije strane, rekao bih. Evo, kolegica Petrović je spomenula u svojem prilogu da ona misli, da je njezin dojam da većina medija zapravo nedobronamjerno pristupa crkvi. I da se onda stvara taj određeni refleks s druge strane koji opet može ostaviti dojam da je crkva onda zatvorena, da ona ne želi razgovarati itd. Tako da, evo, kažem, ja bi tu, moram priznati, prije htio čuti, evo, evo, što drugi misle o tome. Evo, gospodine Pavićić, vi već više od 25 godina pratite crkvu. Da. Ja bih se nadovezao na ovo što kaže kolega Ancić. A to je zapravo da on je rekao: ne bojte se medija. Meni se čini, ja sam prošao različite faze, ovi ste spomenuli 25 godina, možda čak i malo više. Faze kad se nisu bojali medija u crkvi, kad su ih se bojali, kad su ih se manje bojali itd. Dakle, ja pamtim vremena kardinala Kuharića kad se nisu bojali medija, kad nisu postojali svi ti silni tiskovni uredi, zvone nek se ne uvrijedi, ali danas svaka župa ima svog glasnogovornika, tiskovni ured ima svoj mail, ali nikakvu informaciju ne možeš dobiti zapravo. U biti, kad želiš, ja ne govorim za sebe, ja ih možda mogu jer imam, razvio sam svoj sustav informiranja pa snalazeći se godinama. Međutim,
ne možete. Dok je postojao prije, dakle, taj, radi se zapravo o osobnoj hrabrosti, evanđelskoj osobnoj hrabrosti pojedinog pastira, kako će nastupiti. Dakle, ako je on uvjeren, ako on ima sigurnost, ako on ima hrabrost, on će razgovarati sa svakim novinarom na bilo koju temu otvore i tako dalje. Međutim, nakon nekih promjena, neću sad govoriti o imenima da ne ispadne da napada, ali nakon nekih promjena uvukao se ljude strah iz vrha. Ako pošaljete poruku straha, mediji su nešto što je nepoćudno, nepoželjno, izbjegavajte ih i tako dalje, marginalizirajte ih, onda ćete u medijima naći na refleks identičan tome. Dakle, to je frustracija, čak i svojevrsni bijes, napad i tako dalje. Tu se strane konfrontiraju. Moguće je, doista, evo mi u Večernjem listu svjedočimo da je moguće pisati o crkvi i kritički i analitički i pozitivno. Danas imate u Večernjem listu jedan izuzetno pozitivan tekst i tako dalje. Međutim, tvrdim vam da dan danas u crkvi ne postoji garnitura ljudi, generalno govoreći, ali generalizacija je vrlo opasna, ali generalno govoreći, koji su spremni surađivati s medijima. Evo vam konkretan primjer, od sinoć. Jučer sam dobio jednom biskupu, sam poslao SMS i zamolio ga za božićni intervju. On je rekao, odgovara, vrlo rado, ali molim vas lijepo, imate 20 biskupa u Hrvatskoj, zašto mene svaki puta zovete za intervju? Jasno. Zašto? Znate zašto? Moji urednici ga žele za intervju. Prvo, zato što je otvoren, pametan, dostupan i tako dalje. Drugima, imam ja sreće slučajno i sa drugima, često, ali generalni stav je da vi zapravo ne možete ovo što je rekla i kolegica Ivana Petrović, koja je izuzetno iskusna, pametna i ima doista znanje oko toga svega, vi ne možete doprijeti do nekih ljudi. Zašto je to tako, ja doista ne znam. Ja sam s kardinalom Kuharićem napravio oko 20 intervjua. A sa kardinalom Bozanićem? Ha ne, ja ne znam, možda 2-3, ne znam koliko. Dakle, radi se o tome da poruka koju određeni ljudi šalju prema medijima je vrlo važna. Naravno, ne abolira medije. Današnji mediji, pogotovo brzi, površni, poput internetskih portala, krvoločni, informacija traje 10 minuta, pa je promjene, stave drugu, nema veze. Dakle, mediji su na svoj način isto sukrivci za loš odnos crkve i medije. Ali ja ne volim govoriti, dakle, mi se u studiju svi poznajemo, dakle, i kako radim dugo, ja poznajem većinu svojih sugovornika i oni mene poznaju. Mi smo međusobno izgradili jedno povjerenje. Da se to povjerenje izgrađivalo sustavno, a vi znate kada neka tvrtka, neki brend, crkva je brend, najjači brend na svijetu je katolička crkva, jača od Coca-Cola. Coca-Cola isto bi mogli o njoj pisati loše ili ne znam, o Michelinovim gumama, ali ne piše se loše. Zašto? Zato što ima savršeno razrađeni PR sustav koji želi da se o njoj piše dobro. Moja privatna intimna stvar je o tome da li ću ja biti pozitivan ili negativan. Međutim, sa nama, u medijima, iz crkve, nitko godinama ne radi sustavno. Evo, kolega Šuljić je bio glasnogovornik HBK, kolega Ancić je sada. Naši privatni osobni kontakti su zapravo definirali, ako hoćete, razinu toga svega što se može vidjeti kao gledalo u medijima. Ne postoji, postoji odbor HBK za medije, na njemu je jedan krasan čovjek, nadbiskup Devčić, ali ne postoji sustavan rad sa medijima kao takvima. Mediji su se razvili danas do neslučajnih širina. Imate svakog klinca u gradu koji ima u džepu ovaj smartfon. Znači, njemu su sve informacije dostupne. A crkva nema odgovor na to kako ući u džep svakog toga klinca da mu postane dostupno. Gospodine Šuljić, molim vas, vi ste isto znači bili ravnatelj IKE. Recite kako vi komentirate taj odnos crkve i medija i smatrate li da li crkva dovoljno radi zapravo na edukaciji medija? Na koji način bi se ona mogla bolje iskoristiti medije za prenošenje svoje poruke? Slojevito je. Dakle, taj problem je malo širi od onoga što se može vidjeti. Konkretno vidjeti na terenu. Ja mislim da je baš s tih pozicija gledano i u nas, ali ne samo u nas, došlo do stanovitog zamora materijala sa pitanjem Drugog Vatikanskog koncila. Drugi Vatikanski koncil je otvorio prozore, a ja mislim da je došlo do lagane recesije, do određenog revizionizma u glavama, više nego li deklarativno, da se jedan dio ljudi na neki način pred prijetnjom tog svijeta kojeg na svoj način i mediji prezentiraju, povukao neku svoju, gotovo bih rekao, lažnu sigurnost i tu se osjećaju dobro, ne žele sudjelovati u toj utakmici u kojoj može dobiti udarac, u kojoj te neko može se nabaciti blatom. I onda se jedan dobar dio ovdje, kad su kolege govorile, a oni su uglavnom mislili na, recimo tako, hijerarhijski dio crkve.
Mediji, recimo kod nas mediji, pa nije samo kod nas, mediji neće tako lako uzeti za sugovornika nekoga tko nije iz najviših vrhova. Njih zanimaju oni neki jeli, viđeniji po hijerarhiji. Ko je za to kriv? Ne znam, ja mislim da smo čak i mi sami za to krivi jer smo mi tako ustrojili stvari. Mi smo hijerarhijski ustrojena crkva i to se jako vidi na našim, recimo tako, na našem odnosu i prema svijetu medija. Primjerice, ja mislim da su naši biskupi, pa dobar dio teologa također, u velikom problemu kada je u pitanju pomirivanje vječnog i vremenitog. Mi smo raspeti između toga i u toj nekakvoj disproporciji hijerarhiziranost naša dakle forma mentis, naša struktura razmišljanja i postavljanja je zapravo više pobjegla prema vječnom. I mi mislimo moramo čuvati vječne istine, mi nastupamo iz pozicije vječne istine i ne želimo se uprljati sa vremenitim. I tu smo, ja mislim, u debelom raskoraku sa inkarnacijskom zbiljom i teologijom dakle, koju mi imamo. Naš Bog se uprljao u našem svijetu. Naš Isus Krist je došao na naše ceste. Naš Isus Krist je došao u naš ring i tu je dobio udarac. Mi smo, mislim, pod utjecajem povijesnih nekih nasljeđa, pa ako hoćete reći ću izrijekom, pod utjecajem nekih feudalnih uzusa, zadržali neke svoje visoke pozicije s kojih sada teško ulazimo u taj ring. I mislim da je tu naš najveći problem. Problem naše hijerarhije, naših teologa, također dobar dio. Vi ćete, evo, kolege se tako često tuže, nemamo sugovornika. Tako je, ali pustite samo malu repliku. Dakle, na ovo, evo sada kolega Šuljić, gospodin Šuljić, on nije hijerarhijski, ne znam kako visoko, a rado je viđen gost u medijima. Evo i kod vas, i kod nas, i svugdje, tako dalje. Zašto? Ne, upravo zbog toga što je koncilijantan, otvoren, pametan, zna, prati stvari. Dakle, on je upućen. Vi imate ljude, sugovornike, često s druge strane koji nisu upućeni u ono što se zbiva. Dakle, dogodi se neki događaj, ja nazovem nekoga s druge strane, on kaže, ču, nemam pojma. Pa vi ne možete danas imati u današnjem svijetu lidere, bili oni crkveni, u vrhu bilo koje tvrtke, kompanije, političke i tako dalje, koji nemaju pojma što se oko njih događa. Dakle, morate imati sugovornike s druge strane. To je ono što hoćeš. Dakle, Tonči je recimo jako dobar primjer tome da Jasno. Iako je iskliznuo iz tih hijerarhijskih visina, on je dan danas dobrodošao gost u medije. Ja ulazi u ring u ime Isusa Krista, to je ono što on hoće reći. Da, ja bih samo još samo nadodao ovu stvar. Pazite, i to sam, naši dokumenti nas poučavaju da mediji imaju svoj jezik. A to pak teologiji daje jednu novu premisu. Naša teologija bi morala biti premišljena ili promišljena barem i na način novog govora. Prerečena zapravo tako na neki način. To su naši dokumenti. Da. Mi danas na našim teologijama nećemo sresti takav govor koji će biti rečen jezikom medija. I tu je naš veliki problem. To vam opet potvrđuje ovu tezu da mi stalno govorimo o vječnom. Da je nama vječno i ono, zato se danas recimo u dijelu teoloških krugova i u Hrvatskoj preferira papa Ratzinger, a papa Franjo ne. Zato što je on govorio o istini i o razumu i bio je vrhovski teolog, a ovaj ovdje ne govori na takav način, nego govori tako da ga ljudi mogu razumjeti. I tako da se ta paradigma stalno ponavlja. Nije dakle problem samo u medijima, jest problem i u medijima, ali ima problema i u našim glavama, ja bih rekao prije svega u našim pozicijama kako mi vidimo sebe. Ako smijem vam reći jedan vlastiti primjer kad sam ja doživio problem u samom sebi. Dakle, korizmene propovjedi u Hvarskoj katedrali. Župnik me stavlja gore na onu propovjedaonicu. Ja imam mikrofon, ljudi su dolje. Ja u tom času osjećam da imam moć. Ja kažem, vraćaj me nazad, hoću biti u istoj ravni s ljudima i s te pozicije hoću govoriti. Dok se mi ne vratimo u istu poziciju, na istu cestu, na isto sjedalice, da su naše sjedalice isto, dotle ćemo imati sterilne stolove,
duge hodnike, tajnice, imat ćemo urede i tako dalje, štitit ćemo se. Ali to tebi netko mora delegirati da se uključi na ovo. Dakle, kad je Tonči bio glasnogovornik HBK, ja bih njega znao nazvati, on je rekao, slušaj, ja ti ovo ne govorim u ime HBK kao njezini glasnogovornik, nego je ovo moje osobno mišljenje. Molim te tako to i citiraj. Dakle, tebi netko treba delegirati slobodu. Spomenuo sam vrijeme kardinala Kuharića, samo da vam malo još ukradem vremena. Zašto je kardinal Kuharić, zašto je to vrijeme bilo tako značajno, dobro, bogato, sadržajno? Zašto su ljudi poput Živka Kustića, Turčinovića, Šagija, braće, dakle, zašto su Bajsića, dakle, istupali u javnosti? Imali su delegiranu slobodu. Njima je bilo rečeno, radite po vlastitoj savjesti, imate slobodu. Ako zabrljate, zna se što slijedi. Ali oni su imali ste savršenog, dakle, komunikatora s javnošću, don Živka Kustića. Apsolutno kralja svih medija, katoličkih i svjetovnih i elektronskih, kakvi god hoćete. Zašto? Zato što je njemu kardinal Kuharić delegirao slobodu. Evo vam istiniti događaj. Jedan put je on pisao nešto protiv HDZ-a zbog onih smicalica u Bosni koji su bili sa muslimanima. Ja sam slučajno došao kod kardinala Kuharića. On kaže, ne mogu više ovo izdržati. Kaže, Kustić piše u komentaru Glasu koncila koji je tad bio još nepotpisan, napisao ga je Kustić. Svi misle da ja to govorim i ja mislim. Tuđman mi neće se javiti na telefon zbog toga što misle da sam ja rekao Kustiću, a ja ga nisam vidio mjesec dana. Što on to govori? Don Živko Kustić ima slobodu. Ja vas pitam, da li danas u crkvenim medijima, odnosno u crkvenim komunikatorima imaju slobodu, da li im je delegirana? Bojim se da nije. Ma, ja ne znam ko nema slobodu. Dakle, to je isto meni pitanje, Darko. Dakle, svatko ima pravo nastupati. I nitko vam to pravo ne može oduzeti. Ja ne znam za nikoga da ikome zabranjeno govoriti. S druge strane, dakle, ovo govoriš, evo, govorimo imaš o tom... Imaš autocenzuru. E, to je sad druga stvar, o tome se dade razgovarati. Slobodu, ali evo, kad govorimo o Kuharićevom vremenu, evo, ja se isto sjećam jednog detalja gdje je stvarno bila ta jedna otvorenost u tim prvim danima demokracije i tako dalje kod nas, da je profesor, sad nažalost pokojni Marijan Valković, bio u jednoj emisiji u kojoj je ispao, rekao bih tako, gotovo karikatura. Dakle, razgovaralo se o nekim ozbiljnim temama u kojoj su bili gosti isto neki ljudi koji o toj temi nisu niti puno znali i sve je ispalo zapravo jedan veliki show. I ja se sjećam da je kardinal Kuharić rekao, molim vas više, nek niko od naših ne nastupa u ovako nečemu jer to ispadne jedna prava farsa. S druge strane, dakle, govoriš da nema sugovornika. Moje jedno, stvarno, jedno od najžalosnijih iskustava svih ovih godina koliko radim na ovome mjestu. U mnoštvo slučajeva sam pokušao i znao izanimirati nekog od teologa, profesora, dakle sugovornika koji su itekako mogli nešto relevantno reći. Evo, recimo, jedan od mojih najružnijih iskustava, da tako kažem, trebalo je nešto progovoriti o pobačaju. Našao sam jednog eminentnog našeg bioetičara, dakle profesora moralne teologije, koji je otkazao jedan svoj dogovoreni sastanak. Došla jedna televizijska ekipa, čovjek je dao izjavu, ja taj prilog moram priznati, tu večer nisam gledao, nego se sutradan ujutro čujem s čovjekom, pitam kako je prošlo, rekao je, Zvonimire, molim te, nemoj me više zvati. Kažem, što se je dogodilo? Kaže, mene su snimili 2 minute, stavili su mi 5 sekundi, ja sam znao je da će to biti kratko. I čovjek je stvarno nastojao, ovo što kaže Tonči, dakle, jednim medijskim rječnikom izreći možda neke vrlo suptilne akademske stvari. On je to lijepo izrekao, međutim, stavili su ga 5 sekundi i on je opet ispao gotovo karikatura u tom prilogu. Dobro, i rekao, to su pojedinačni. Tonči govori, to je prva runda. Ali ako smijem, ne kažem ja da treba odustati od toga, ali ovo hoću reći. Mediji često zapravo daju taj okvir unutar kojega se možemo kretati. I sad je tu često nastane problem. Evo, sam si spomenuo, dakle, da to zna, mora biti brzo, mora biti atraktivno. Druga stvar, gdje čini mi se mi, crkva i mediji će uvijek biti u jednoj napetosti. Crkva živi svoj svakodnevni život, koji za većinu medija uopće možda nije atraktivan. Zašto? Tim više što danas mediji zapravo traže ekskluzivu, traže nešto senzacionalno, traže nešto što izlazi iz nekih okvira, nešto neobično i tako dalje. Vrlo često crkva možda to nema niti ne može ponuditi. S druge strane, evo, profesor Zrinščak je govorio o svim ovim stvarima koje crkva čini, recimo, na području Caritasa. Ja sam tu uvijek, moram vam reći, u određenoj dilemi. Naravno da bi bilo dobro
izvijestiti o nekim humanitarnim događanjima, ono što činimo za Caritas. Ali tu smo mi, rekao bih tako, pomalo i ograničeni evanđeljem. Nek ne zna ljevica što čini desnica. Dakle, ono humanitarno što činimo treba, po mojem sudu, jako dobro dozirati. Da to nipošto ne bude jako upadljivo, da se mi sad hvalimo kako mi činimo jako puno dobroga i tako dalje i tako dalje. Mediji traže priču, pazi, mediji traže priču. A ako mu ti nisi u stanju isporučiti priču tako koju želiš da se o tebi ispriča, ti ćeš dobiti priču onako, ja sam često puta reći, dajte pošaljite ljude, dajte oni dođu televizija negdje na terenu da nađu dvije, tri babe na ulici ili one što piju pivo ispred dućana, njih pite, oni se nalupetaju gluposti i odu. I to izađe a zato što je tamo neko zatvorio svoja crkvena vrata, nije htio ih otvoriti i dočekati novinare. Ja bih ovo gospodina, profesora Špehara, recite, profesor Zrinšća govori o nedostatku tog konstruktivnog dijaloga. Recite, je li se možda vi isto primijetili da često iz crkve zna biti taj govor netrpeljivosti zapravo, govor nekršćanske tolerancije, da se ni ona ne snalaze, ne samo mediji, nego da se nekad i crkva i njeni čelnici ne snalaze dobro u tom javnom dijalogu? Pa, ja ne bih toliko govorio o tehnici medija. I mislim da se zapravo vrtimo u jednom začaranom krugu ako govorimo o tehnici medija zbog toga što zanemarimo neke prethodne momente. Prethodni moment je zapravo kontekst u kojem se zbiva svjetsko zbivanje, ako hoćete baš najšire govoreći. To je diskurs u kojem se svi nalazimo. A diskurs u kojem se svi nalazimo je duboko sekulariziran, jer živimo u sekularno doba, kako što kaže Charles Taylor. To ne podrazumijeva naravno onu često puta primitivnu verziju ideje da se sad samo crkva odvaja od nečega što je društvo ili od politike, nego se radi o tome da su naše ideje o svijetu toliko imanentne, toliko su zapravo cijepljene od svake vrste onostranosti, da se crkva naravno u tom prostoru, odnosno crkva, ono što je eminentno crkva, zapravo jako gubi i ne snalazi. Dakle, čitava ta ideja korporacijskog djelovanja crkve koja treba sad upregnuti sve svoje snage da pokaže svoje dobre strane, pa da kaže pa i mi smo dobri, mi radimo karitativno, pa i mi smo dobri, vidite, možemo konkurirati političkim strankama u nečemu, pa i mi smo. U svemu tome se vidi isti problem, a to je kad crkvu transponirate u sekularne kategorije, crkva može biti samo jedna vrlo mala, često put posve beznačajna društvena institucija. Mislim da je to često problem i same crkve koja sebe pod svaku cijenu želi sekularizirati. Ja mislim da sekularizacija nije problem koji dolazi kao nametnut izvana od samog društva, nego čini mi se da često puta crkva u onim svojim dobrim stvarima, tradicionalno dobrim stvarima i to ne sad dobrim stvarima od jučer, nego kroz čitava stoljeća crkvenog postojanja, odjedanput želi postati previše friendly, postati previše jednostavno laička, postati previše na neki način ista kao ali i sve ostalo. To je po svom habitusu. Isus je bio friendly. Dakle, ne možete reći da dakle, evanđelje je friendly. Ono nije. Ali u suvremenom. Dakle, U suvremenoj interpretaciji to ne znači istu stvar. Da. U suvremenoj interpretaciji to znači McDonaldiziranu religiju. U suvremenoj interpretaciji to znači pop kultura od crkve. To bi bila bagatelizacija. Pazite, ne slažem se s tim. To nije točno. Spektakla, mora naći suveren način na koji će odgovoriti na to. Ne banalan, spektakla, u tom društvu spektakla uvijek postoji bolji cirkus. Ali nije crkva cirkus, razumijete? Uvijek postoji bolje kino. Uvijek postoji bolja ponuda. Mislim da na taj način razmišljanja koji je legitiman ima problem s tim kako da transponira ono što je zapravo vrlo zahtjevna kategorija vjere u sekularno društvo. Ono uvijek mora biti izazivati određenu vrstu, ja bih rekao, čuđenja. Ono ne smije biti obično. Dakle, crkva ako svoju poruku samo prenese na to humanitarno, karitativno, znate koja je to poruka? To je poruka svjedočenja. Crkva mora biti svjedočka i svjedočiti. Onda kad svjedoči, kad je svjedočka, ona će biti zanimljiva. Kad nije autentična i nije svjedočka, to ona nikom nije zanimljiva, čak ni sama sebi. Ona čak onda nije ni sekularna. Ona je za potpuno za izbaciti iz javnog diskursa. Potpuno slažem, ali samo sam htio naglasiti da ako se isključivo vežemo uz taj tip okvira u kojem se zapravo nalazimo, u tu diskurzivnu mrežu u kojem postoji unutar svjetsko zbivanje, naravno, ono ne postoji izvan diskursa, onda smo zapravo osuđeni na brojne probleme. Ja bih više apelirao na to da crkva bude malo više svoja, da bude malo drugačija, da bude nekako
čak ponekad i skandalozna kad je potrebno u odnosu na druge društvene institucije. Da se ne da povesti olako pred različitim vrstama suvremene mode i nekako povlađivati suvremenoj kulturi. Inkulturacija u kojoj se crkvena poruka događa ne mora nužno značiti pretvaranje sadržaja vjere odmah u takve vrste okvira. Dakle, ja bih rekao da tu treba naći neki balans. Sad što se same tehnike tiče, ja naravno nisam medijski stručnjak, ali mi se čini da postoje dobri primjeri ako hoćemo o medijskoj tehnici. Dakle, tu ne treba izmišljati posebno neke nove stvari. Ja se jako divim recimo katoličkoj televiziji u Francuskoj koju redovito pratim, koji ima sjajan program i ništa joj ne smeta što je Francuska visoko laička država po svom ustavu i što nema financiranje neposredno crkvene djelatnosti. Ja? Koja u samoj Francuskoj, koja je odvojeno 1905. godine kult od kulture, iako se pogrešno kaže država od crkve, Francuska država i francusko društvo s izrazito velikom brigom skrbe o katoličkoj kulturi koja postoji na tlu Francuske. Ja? Pogledajte kako sjajno zvuče orgulje po francuskim katedralama, kako su odlični korovi katedralni. Dakle, postoji čitav niz aktivnosti koji se može medijatizirati, koji postoji i kod nas, mislim, postoji, koji je zapravo posve zanemaren. Crkva nije samo poruka o politici. Crkva nije samo poruka o tim nekim karitativno-društvenim općim zbivanjima. Crkva je mnogo toga više, a naročito mnogo toga više u kulturi. Mislim da to kod nas nekako nedostaje. Kad bi crkva, ja mislim, iz te svoje, rekao bih, riznice izvukla brojne stvari iz naše kulture u kojoj je ona zapravo duboko prisutna, mislim da bi njezin društveni medijski status bio sasvim drugačiji. U jednom ste intervjuu izjavili da se crkva zapravo pilatovski odnosi, pilatovski da pere ruke od velikih problema u hrvatskom društvu. Da, to je kritička opaska. Ja sam pritom mislio naravno na neke probleme koji su vezani uz teško socijalno stanje koje je još uvijek naravno prisutno kod nas i u kojem smatram da na tragu i ovoga što je sam Papa Franjo u posljednje vrijeme više put naglašavao i naglašava, to je da crkva u tom smislu, ako već govorimo o tom humanitarnom i karitativnom djelovanju, ne smije biti po strani. Ali to nije samo, to nije jedino njezino poslanje. Nije jedino crkveno poslanje da nahrani gladne. Nije jedino poslanje crkve da daje krov ljudima koji su beskućnici. To je važan dio, ali temeljni smisao crkve, bar koliko ja razumijem crkvu, je spasenje duša. Dakle, to spasanje duša se ne odvija samo kroz davanje kruha gladnima. Ali dakle, ipak, mislim da tu treba imati, uvijek moramo imati, ne smijemo upasti u tu manihejsku dilemu svjetovno ili vječno, pa sad da odustanemo od jedne stvari pa reći da je sve ono što je svjetovno grešno i blatno i da se tu crkva ne smije miješati, da ona hoda u nekim svojim posebnim cipelama koje se ne smiju uprljati. Ali opet s druge strane ne smijemo se ni previše prepustiti toj ideji da je sve crkveno samo unutar svjetovno. Crkva je, ja mislim, okrenuta ipak prema vječnom u nekom smislu, prema spasenju duša. To je njezino glavno poslanje. Što vrijedi nahraniti gladnoga ako on izgubi dušu? Ja? Ako ja izgubim dušu tim što sam zapravo propustio mnoge druge stvari učiniti koje zahtijeva od mene. Pa dobro, to onda duše brižništvo. Dakle, samo sam htio reći, u toj kritici, kad ste već spomenuti moju kritiku crkve, ona se naravno odnosi na taj dio, ali ja ne mislim da se s tim smije sve iscrpiti. Evo, samo to. A kad govorimo o ulozi Katoličke crkve u hrvatskom društvu, gospodine Pavićić, smatrate li vi da je ona dovoljno ipak angažirana u nekim, na primjer, zdravstvo, kultura, obrazovanje? Ima li tu područje gdje ona mogla ipak više? Ili bi... Pitanje je preširoko, odnosno crkva ima puno, znatno više kapaciteta i mogućnosti i načina na koji bi mogla sudjelovati u raznim oblicima društvenog života. To se kod nas isključivo sve svodi na politiku. Je li kardinal Bozanić primio Tomislava Karamarka ili ovo? Dakle, nama se zapravo tu stalno prodaju, da kažem, neki crkveno-politički spinovi. I svi jurimo za njima. Dakle, to je potpuno na kraju marginalno i nevažno. Ima stvari gdje doista, evo, to je i karitativni rad, i zdravstveni, prosvjetni rad, škole. Ima škola, dakle, u kojima crkveni škola kojima sad vidio fantastični program i tako dalje. Ima raznih aktivnosti u kojima crkva tradicionalno je prije, dakle, čak i prije kroz povijest bila nositeljica
tih možda grana ili kako bi ih nazvali društvenih djelatnosti i u kojima i dan danas sudjeluje. Dakle, naravno da može. Ali to je upravo ono što je profesor Špehar govorio, dakle ne treba ići u situaciju ili i tako razdvajati stvari, nego ići zapravo u situaciju i. Crkva je partner društva, dakle crkvu, mi stalno stavljamo sa crkva i mediji, crkva i politika, ma ne, dakle crkva je i u medijima i mediji su u crkvi i crkva je u politici i politika u crkvi. Zašto u politici, zašto je nama, dakle, a to je o tome lijepo rekla kolegica Ivana Petrović, što je taj mentalni, komunistički ili ateistički, kako god hoćemo zvati kod, zašto bi nama bilo neprirodno ako bi ljevičari bili se izjasnili kao vjernici ili ako bi, dakle, kod nas su stvari dovedene često puta, banalizirane, dovedene do ruba shvaćanja samo zbog toga što smo mi sami nekako definirali neke pojmove. Dakle, ono, Hrvat, katolik mora izgledati tako i tako. Ma ne mora, dakle, to su neke stvari koje da, su zapravo preživjele. Mi živimo 25 godina, skoro evo, 25 godina demokracije, mi se još uvijek vraćamo nekim temama na koje nismo znali odgovoriti u demokraciji u pelenama. Dakle, možda bi trebalo to nekako prežvakati, više reći, ostavimo se svega toga i naprosto sa puno poštovanja i uvažavanja jedni druge početi gledati i početi se prožimati u tome dijelu. Crkva tu, kažem, ima sigurno i znanja i ljudi i kapaciteta i tako dalje i može ih aktivirati. Gospodine Anciću, recite mi kako komentirate izjavu kolegice Petrović da vjera nije političko uvjerenje? Mislim, to je potpuno jasna stvar. Ma, meni je tu uvijek isto pitanje na koje se uvijek želim vratiti. Što je to zapravo crkva? Dakle, evo, govorili smo tu da, a i ova gospođa Petrović je spomenula, da bi bilo dobro da vjernici, a vjernici su crkva, svi smo mi crkva i svi mi na neki način sudjelujemo i u društvenom, gospodarskom, političkom i inom životu i tamo gdje smo mi, na neki način je prisutna i crkva. Mislim da se to vrlo često u Hrvatskoj gubi iz vida i da se crkvu želi promatrati strogo i samo isključivo iz perspektive njezine hijerarhije. Mislim da je to nešto što bi itekako kod nas u društvu trebali usvojiti. Što se tiče politike, pa htio sam svakako se ovako, prije percepcije, bio je spomenuo profesor Zrinščak da u tim nekim istraživanjima provedenim, dakle, u Hrvatskoj, a i šire europski, dakle, da puno više se, dakle, ispitanika izjasnilo za to da se crkva previše ne miješa u politiku i da ne treba iz crkve netko govoriti za koju će se stranku glasovati. Ja kažem, hvala Bogu da je tako. Ja bi prvi bio protiv toga da netko s oltara govori za koga će se glasovati. Prvi ja, u tom stranačkom smislu. Dakle, mislim da je to potpuno deplasirano i potpuno nepotrebno, a na kraju krajeva i potpuno u suprotnosti s poslanjem crkve. Crkva je poslana svima. Katolička crkva u svojem nazivu čak ima, dakle, tu jednu univerzalnost. I vjernici su, sigurno ih se može naći gotovo u svim strankama. I ja u nama, ako mi budemo s oltara provodili tu nekakvu, rekao bi tako, stranačku politiku. Dakle, u tom smislu, evo, mislim da i sve poruke Hrvatske biskupske konferencije prije svih izbora uvijek govore o nekim načelnim stvarima. Dakle, što je ono što bi jedan vjernik kroz jednu informiranu savjest, kao jedan informirani građanin, trebao eventualno uzeti u obzir kao vjernik kad se odlučuje za pojedinu političku opciju na izborima. A recite mi, a kako je, zašto je percepcija onda u javnosti da je Hrvatska katolička crkva naklonjena desnoj opciji? Otkud onda takva percepcija? Pa o percepcijama je jako, i dojmovima jako teško govoriti. Možemo sigurno naći puno razloga. Mislim da mi u Hrvatskoj zapravo živimo još uvijek jedno početno vrijeme demokracije. I da svi skupa se pomalo učimo tome. Mi smo svi, evo, i koji ovdje sjedimo, rođeni u jednom totalitarnom sistemu i nismo imali previše iskustva vidjeti kako to izgleda u nekoj demokraciji. Ali, evo, mislim da u tom smislu da postoji jako puno percepcije i dojma. Naravno, da postoje i ljudi u crkvi, pa i ako hoćete i u crkvenoj hijerarhiji, koji možda i javno naginju određenim političkim opcijama.
To no, sigurno nije sporno. Ali radi se i o vrijednostima koje su slične, čak i podudarne, dakle konzervativne, tradicionalne, koje su po nekim tim nazivnikom desne. Ali što u slučaju ako je to iznevjereno? Ako je to iznevjereno? Ne znam. Ali imate problem, ono što se mi čini, oprosti da je problem, dakle u tome da se stvari krajnje pojednostavljuju i da se želi zapravo nekoga ono proglasiti blesavim na neki način. Ne može ovo što kaže Zvone, neko sa altara reći nekome ko će glasovati. Pa nisu ljudi tako blesavi. Kaže, što crkva kaže za koga ćete? Dakle, vi možete s altara propovijedati što god hoćete. Svatko će glasati po svojoj, prvo, savjesti, drugo, političkom opredjeljenju i svojoj odluci. Dakle, nitko nikome ne može dati recept. Tako da mi se čini da je to zapravo jako podcjenjivački kad se govori na taj način o crkvi kao vjerničkom narodu, odnosno o stadu. Dakle, nisu ljudi blesavi da ne znaju za kog će glasati, pa da im treba to netko s oltara ili HBK ili netko reći, e sad morate glasati za ove. Ne. Ali ako ćemo, ono, želeći se približiti istini, da tako kažem, dakle, ako su se i događale takve stvari, to je doista na jednoj, da su to bili zapravo samo incidenti. Dakle, nikad to nije bilo nešto što, ajmo reći, uobičajeno. A recite mi, je li incident onda, ako, na primjer, kardinal Bozanić u 4 godine nije mandata Zorana Milanovića, nije primio premijera Kukuriku koalicije? Mislim, u najvišeg vrha se zapravo vidi jedna... Evo, ne bih vam znao odgovoriti na to pitanje. Mislim, zašto bi se sastali? Dakle, uvijek je za susret potrebno dvoje, rekao bih. Razumijete? Kardinal uvijek može uputiti poziv. Zašto je to tako bilo? Da, može uputiti kardinal uvijek poziv. A sad, kardinal Bozanić je, tu su sad formalne stvari. Mm-hmm. Nadbiskup Zagrebački, predsjednik Hrvatske biskupske konferencije je Želimir Puljić. I on se sastajao. I dakle, Marin Srakić, nadbiskup, isto tako prije njega se isto sastajao. Postoje neke razine na kojima se događaju neka zbivanja. Ako ih mi prevodimo na neki svoj jezik i sastavimo kardinala kao lidera, a neki mediji koji doista nisu upućeni, evo što kaže kolegica Petrović, oni stvari pojednostavljuju maksimalno. Dakle, kardinal Bozanić nije lider crkve, on nije prvi čovjek crkve u Hrvatskoj, način da on dirigira s tim, on nije dirigent cijeloj crkvi. On je kardinal Rimske crkve, a nadbiskup Zagrebački jednak sa svim ostalim biskupima. To što je to istaknutije mjesto, to je druga stvar, ali on nema čak niti ovlasti formalne razgovarati na način da bi nešto dogovorio sa premijerom. To ima predsjednik HBK, on je delegiran u ime svih ostalih biskupa da to napravi. I to je tako, to je jednostavna forma. Ja bih odgovorio na vaše pitanje. Dakle, zašto nisu razgovarali? Ima više razloga. Znamo da je čak i sa službenih mjesta u nadbiskupi bilo rečeno da su slani pozivi. Ali ja ću reći ovo. Dakle, sama činjenica da hrvatski premijer u 4 godine nije razgovarao sa nekim od hrvatskih biskupa, već govori sama po sebi i naravno o njemu, ali i o nama. Ja govorim naravno o katoličkoj strani. Mi znamo da u vrijeme rata postoje oficiri za vezu. Uvijek se može moći naći neki način da se stupi u neki kontakt, u neku vezu, da se razgovara. Mi smo imali jednu situaciju kada je bilo jako problematično. Sjetimo se ministra Jovanovića koji je gurao zdravstveni odgoj i druge neke teme koje je jako provodila prošla vlada sad već. I kada se nije uspjelo naći zajednički jezik, odnosno nije se uspio naći prostor da se razmijene iskustva. To govori naravno o toj vladi. To puno govori o samom premijeru i o samom, ali govori i o nama. Mi nismo uspjeli isprovocirati takav sastanak. Ako smo vjernici, ako smo dakle, vjerni evanđelju, mi moramo naći jedan način da komuniciramo, da isprovociramo taj razgovor. Uvijek se može razgovarati i sa onima koji ne misle kao mi. I tu je zapravo, ja vidim, i neki naš propust, da nismo uspjeli baš sa ovom prošlom vladom naprosto napraviti nikakav prostor u kojem bismo mi mogli nešto razgovarati. Ali bilo je susreta i mješovite komisije, dakle državne i crkvene i razno razni susreti. Evo, to ministarstva financija, vrlo konkretnih razgovora. Vrlo konkretni, dakle, ne može se reći da nije bilo razgovora, kažem. Dakle, nije bilo, znate čega nije bilo? Nije bilo paradiranja, toga nije bilo. Znate, da su oni napravili neku paradu od svojih susreta, da su oni napravili nekakav ovakvih spektakla, e onda bi rekli sad se to nešto događa. Nije bilo, radilo se u različitim razinama, se radilo i susretalo. Ovo što Tonči govori je također točno. Slani su signali s jedne i s druge strane, vi se nama ne sviđate, vi ste nepoželjni, vi ste lijevi, vi ste crni, vi ste bijeli, vi ste crveni i tu su se stvari razišle. Ali zašto se
zašto bi vladala apsolutna slopa? Imate primjer pape Bergoglia, dakle iz Buenos Airesa, dakle njegove konfrontacije s ondašnjim vlastima. Zašto bi stvar bila idilična? Pa crkva mora biti u opoziciji. Evanđelje je opozicija jednom u životu koji nema veze sa stvarnošću. Dakle, crkva mora biti u opoziciji. Da, ali nije uvijek prema svima jednako u opoziciji. To, ja recite, reći, točno je, mi ovdje imamo pred sobom sad crkvu. Naravno, crkva je vrlo složena, ona ima različite vrste i problema i krivih koraka, vjerojatno i u politici kao i drugim područjima. Čine je ljudi. Ali ja bih rekao još jednu drugu stranu. Druga strana su ovdje političke stranke. Opravdano je pitati se kakva je pozicija katolika i utjecaja katolika u političkim strankama i u kojim to. Kad se radi o ljevoj stranci u Hrvatskoj, ja bih pitao jesu li katolici na prominentnim funkcijama, recimo SDP-a? Jesu li katolici utjecajni u toj političkoj stranci? Kakav je njihov status unutar takve jedne političke stranke? Vrlo je neobično ako su na ključnim pozicijama kontinuirano ljudi koji nisu katolici. Ako se predstavljamo da je kao jedno vrlo multikulturno društvo u kojem svi imaju mogućnosti doći do izražaja, mislim da i same političke stranke moraju sebi voditi računa u tom smislu. To znači da ključna vodstva stranaka, ključni ljudi koji vode te stranke ne mogu biti zapravo na neki način samo iz jednog političkog ambijenta ili ideološkog ambijenta u nekom određenom smislu. Ja? Dakle, mislim da i tu postoji nekakav nivo kritike koje bismo trebali primijeniti. Političke stranke isto moraju računati s tim. A postoje tako čak da, i neki paradoks, ja ću vam se reći. Tako da mislim da na neki način taj proces je uzajaman. Postoje čak i paradoksi da u vrhu lijevih, ja znam doista ljude, da postoje logično. Ljude koji su doista praktični vjernici, da. Ali to javno ne pokazuju, da. Dok s desne strane postoje neki ljudi koji se deklariraju kao praktični vjernici, a u stvarnosti to nisu. Dakle, to je ovo što vi kažete. Dakle, vjerovati političarima i političkim strankama, i to pogotovo u vrijeme kad oni trguju svojim izbornim, predizbornim obećanjima, to je vrlo sklizak teren. Sad i crkvu dovoditi na taj teren, to je zapravo iskušenje koje crkvi ne treba. Zašto bi se ona sklizala po tome? Da, ali kažem, što se tiče samog, ako hoćemo ovdje o katoličkoj crkvi govoriti, pa i svi drugim vjerskim zajednicama, pitanje je koliko su one izbalansirano prisutne kao važne društvene sastavnice u političkim strankama. I o tome ovisi zapravo kome je crkva naklonjenija. Dakle, to nije sad stvar nekakve matematike tko će nam dati više novca iz proračuna. Iako možemo i tako banalizirati, to se dade svesti na to pitanje. Ali mislim da jako ovisi o tome kako je crkva inkorporirana i kako su vjerske zajednice inkorporirane u djelovanje političkih stranaka. Naravno, u onim političkim strankama gdje su na neki način te vjerske zajednice više prisutne svojim članstvom, svojim utjecajem, svojim organiziranim djelovanjem, da su te političke stranke bliže crkvi. To je sasvim logična stvar. Da li imate situaciju da kažu da je zlatno vrijeme, zlatno vrijeme, zlatno doba? Ovo je velika tema, ovo što kolega Špehan. Zlatno doba za crkvu da je bilo vrijeme Račanove vlade. Kažu da tada u to doba nisu nikada dobili više nego što su dobili vrijeme Račana. Zašto? Zbog Račanove opredjeljenosti, dakle otvorenosti, očito političke pameti, ali zbog jednog izvrsnog čovjeka koji ima prvo Gorana Granića. Tako, budimo jasni. Koji je bio zamjenik premijera. Koji je bio zamjenik premijera i predsjednik komisije za odnose s državom. Dakle, imali su, kaže da to je bilo zlatno vrijeme, bolje nego vrijeme Franje Tuđmana. S kojim ja i danas kontaktiram na svoj način, mogu reći. Dakle, Goran Granić je bio čovjek koji je imao i tu relaciju i kao čovjek koji je, dakle, i bio je svjedočan, ali s druge strane, on je to vrlo svjesno poticao. Dakle, opet se vraćamo na ono, je li u nama stalo do toga da afirmiramo ono što je većina našeg stanovništva, da afirmiramo. A ne da to, da to sjetite se samo što je ministar Jovanović govorio o hrvatskim biskupima. Imamo li mandate? Dakle, Granić je imao mandat premijera Račana tada, a baš kao što je mandat imao i ministar Jovanović. Dakle, to su delegirani mandati. Dakle, da se nešto napravi ili ne napravi. Da se odnosi poprave ili odnosi pohvare. Ti si imao sreće biti u tom razdoblju tamo kad su se odnosi izgrađivali. Ali javna je stvar isto, evo, spomenuo je Tonči ministra Jovanovića. Dakle, da je u masu navrata bilo pitano, i mi smo to na konferencijama za novinare i iznijeli poslije. Dakle, više od godinu i pol, čini mi se, nije bilo nikakvog odgovora na upit za susret. Bilo je tu pitanje i zdravstvenog odgoja, ali ne samo zdravstvenog odgoja, i neke stvari oko vjeronauka u školi i tako dalje. Dakle, godinu i nešto neko vam uopće ne odgovara na vaš upit
za susret, znate. Ali dobro, kažem, sad su to pojedinačne stvari, ali i to puno govori o jednoj generalnom ozračju. Ali ovo što kaže Tonči, to je vrlo važno. Crkva tu nekako mora biti ta mudrija, pametnija. Mudrija, točno to. Dakle, ona mora izlaziti u susret, tražiti načine. Jer a ne samo druga strana. Ne samo odustati od dijaloga. To je mojem sudu nikad ne odustati, jer to je nešto što je zadano. Samo, pošto smo pri kraju emisije, naravno, vrijeme je proteklo doslovce, barem meni. Koliko zapravo crkva dobiva iz državnog proračuna? Naime, dok sam se ja pripremila za emisiju, to je meni nevjerojatno bilo saznati. To su razne spekulacije, čak i na tom području. Čak i na, ali kažem, prema, kad sam, kako je u medijima pisalo, dakle, to je stvarno... Dobro, naravno. Dakle, o tome se može vrlo lako saznati, tim više što evo bilo čak jedno zastupničko pitanje prije nekih 4 mjeseca, čini mi se, i izišao je odgovor baš iz Ministarstva financija sa svim stavkama, doslovno sa svim stavkama koje se odnose prije svega na ovaj gospodarski ugovor između Svete Stolice i Republike Hrvatske. To je na nekakvoj godišnjoj razini u prosjeku u proteklih 10 godina oko 250 milijuna, ne znam, prošle godine čini mi se oko 290 milijuna, oko 300 milijuna. To je jasna računica po kojoj se to sve jasno kako se to izračunava. A čak se i to drugačije tumači, gdje je problem? Dakle, to nije tajna, to je javni podatak. Znam, ali iz državnog proračuna. Vi ste rekli da ste imali problema s tim. Da. Znate kada ne biste imali problema? Kad bi to Zvonimir Ancić objavio na stranicama HBK, kao što njemačka biskupska konferencija objavi svoje podatke. To nije tajna. Ja imam sad interpretacije raznih medija sam imala. Te podatke, pa to su naši novci, nisu to novci. Interpretacije od 600 milijuna do milijardu kuna. Oni su računali ovako. Onako, vjerujte mi. Sve te interpretacije, dakle, zapravo koje su, to su čiste laži i izmišljotine, dakle, one padaju u vodu. Dakle, crkva u tom trenutku treba nastupiti suvereno i reći da, mi imamo svoju stranicu www.hbk.hr, ne zbog toga da tamo se slikaju biskupi zato što su lijepi, nego zato da objavimo podatke koji su relevantni. I tako se izbjegnu manipulacije. Ma, naravno, to je cijelo vrijeme. Priča je završena. Dragi gosti, hvala vam na sudjelovanju, a vi, dragi gledatelji, se svoje primjedbe, kritike i pohvale šaljite na prosudbe@laudato.hr. Hvala vam što ste večeras bili s nama.